Promjene u boji zuba mogu biti prolazne ili trajne i ovisno o uzročniku mogu zahvatiti jedan ili više zuba. Prolazna promjena boje koja zahvaća sve zube najčešće je posljedica loše oralne higijene, pušenje duhana, konzumacije hrane koja sadrži pigment kao što su kafa, čaj, slatkiši, crno vino i sl. Ili nekih lijekova. Zdrav zub je bijele boje bez ikakvih promjena boje ili pigmentacija na sebi. Ukoliko se pojavi promjena boje, bijela mrlja ili crna pigmentacija, znači da se nešto dešava na tom zubu. Mladi i trajni zubi kod djece su manje otporni na vanjske uticaje. Ukoliko se na zubu pojavi bijeličasta promjena, to je prvi znak da minerali izlaze iz zubne cakline u tom području zuba. Ukoliko se ne pojača higijena ili ne ode kod stomatologa na profesionalne tretmane takvih bijelih mrlja, na tom mjestu za veoma kratko vrijeme nastaje karijes. Blistav osmijeh povećat će nivo vašeg samopouzdanja, a osmijeh sličan onima sa reklama možete postići upotrebom zubne paste Aquafresh White and Shine. Zubna pasta Aquafresh White and Shine svojim pjenušavim gelom sa svježinom mente djeluje dvostruko. Istovremeno vaše zube čisti i polira. Mikročestice koje sadrži ova zubna pasta čine vaše zube glatkim i u isto vrijeme sprječavaju ponovni nastanak mrlja.